Sabor će umjesto sunca svjetlom se duše zvati. Da li ste ikada čuli mjesec kako plače na plavetnilu nebeskom? Kako natopi cvijeće poljsko suzama punim leda i pomisliše naopako? Jedni govoraše slana, pobit će ljetinu, a drugi opet vele rosna noć. Koliko samo zvijezda gasnu zapadnu dolje na zemlji od ratova krvavoj, on niti uzdaha prosu. Kamo li ime da im pamti, a grlio je sve jednu po jednu milion noći za redom. Gore, u tom haremu nebeskom, pamti li makar samo jednu zvijezdu, što mu ko leptir sleti u kosu misleći da je cvijet. Što mu na usnama polena tražila, poput pčeli, i medila je tako njime otrovana. Ne zna on šta je sjećanje, gubitnik. Njemu je samo život za tren, a on ga pamti kao trajanje u koje ne može puno misli stati. On ga pamti samo da otjera kajanje, teško će mjesecu jednoj zvijezdi pokajati. Na onom drugom svijetu gdje nema plavoga neba, zvijezde na peteljkama visi kao cvjetovi. Otvaraju se samo pred pogledom iskrenim i nikad neće pasti i nikad neće stati. Tamo će duše dvije tražiti ruke iste, samo će ruke dvije biti dovoljno čiste. Ako nekada u ljetnoj noći ugledate mjesec onako pun samopouzdanja i svjetlosti tuđe, ne vjerujte mu. I kada vidite mrlju što sjaj mu gurne u sjenu, nalik na tugu žene, ne vjerujte mu. To mjesec sebe laže kako bi mi vjerovali da žal je muškoga roda. Sabur će umjesto sunca svjetlom se duše zvati.